Djela iz prošlog tjedna najviše ih bilo protiv imovine. Policija traga za nekoliko počinitelja, među kojima je za kradljivcem koji je provalio u jednu obiteljsku kuću u Osijeku i ukrao veću količinu zlata te druge vrijedne predmete i tako načinio štetu veću od 200.000 kuna. No to, nažalost, nije jedini takav slučaj. Nepoznati počinitelj između 23. i 26. lipnja provalio u stan u Osijeku, ukrao je više od 80.000 kuna, krađom je oštetio 44-godišnjakinju iz Osijeka. Nepoznati počinitelj od 1. svibnja do 20. lipnja provalio u šupu u dvorištu obiteljske kuće u Branjinom Vrhu, ukrao je bakrene dijelove kazana za rakiju, plinske plamenike i električne instalacije iz zidova. Provalio je u obiteljsku kuću gdje je ukrao električne instalacije iz zidova. Krađom je pričinjena materijalna šteta od više tisuća kuna. Kako bi se smanjio broj ovih kaznenih djela, pokrenut je preventivni projekt prevencije krađa i provalnih krađa zajedno u zaštiti imovine. Edukacijama u mjesnim odborima i gradskim četvrtima te podjelom informativnih letaka policija će nastojati građanima ukazati na one oblike samozaštitnog ponašanja koji utječu na sigurnost, odnosno da se odgovornije i savjesnije ponašaju prema svojoj pokretnoj i nepokretnoj imovini, s obzirom da statistika i stanje imovinskog kriminaliteta upućuju da provale i provalne krađe su u strukturi te vrste kriminaliteta najzastupljenije. Osim provala i krađa, tjedan iza nas obilježilo je 6 požara te 39 prometnih nesreća, od kojih je jedna sa poginulom osobom. Najčešći uzroci nesreća bili su nepropisne radnje, brzina te oduzimanje prednosti prolaska.